Mina Dokšana iz Moličakovića, broj 623, 2.19 ove sezone, 2.21 Ana Marinić, 2.22 Petra Medlaj. Sada ćemo vidjeti ovdje polovna članica Agrama Stela Poljanac sa brojem 1.480. Stela Poljanac, 2.19.34 u ovoj sezoni, iza nje je Dokša, pa Petra Mega na trećem mjestu, Dokša na četvrtom, ovdje. Dobro teči i Dragana Vrhovac na drugom mjestu za Slovana Osječka, 1.11 tu. I jedna stiranic upravo je teči za Dragana Vrhovaca. 300 metara prije kraja, Poljanac, Vrhović, Medlaj i treća, tamo Dokša, četvrta. Barbara Vrhovac, ovo se žena ima 2.26, kadetina, ali evo dobro se drži, tamo se priključe Nina Dokša. Na četvrtom mjestu i sada će početi sama završnica. Stela Poljanac, Barbara Vrhovac, Petra Medlaj, Nina Dokša, Ana Marinić na petom mjestu za Zagreb Ulić. Ovdje je Brzac, Petra Medlaj, Vrhovac. Dokša se proda na trećem mjestu, druga, a prva Barbara Vrhovac, evo popravila 108 za 5.